Kako je bila oslobođena Bjelovarska vojarna, dogodila se tada i velika tragedija jer je jedan čovjek, očito ne previše normalan, podigao tada u zrak tadašnju barutanu i puno ljudi je poginulo. Nažalost, taj čovjek danas ima svoje ulice i trgove u Srbiji, u Republici Srpskoj, što pokazuje da se Srbija i ljudi u Republici Srpskoj u stvari nisu pomirili sa povijesnom istinom, da veličaju zločince u današnje vrijeme rata u Ukrajini. Moramo se sjećati naših heroja, ali isto tako biti svjesni da zlo živi oko nas i moramo paziti da se takve stvari više ne ponavljaju.